Zagrebačka županija ove će godine prvi put sufinancirati udžbenike za sve osnovnoškolce na svojem području. Na početku školske godine na klupama će ih dočekati osnovni paket udžbenika te ovisno o odlukama gradova i općina dopunska nastavna sredstva. Sporazum su potpisali predstavnici škola, općina, gradova i Zagrebačke županije. Više od 25.000 osnovnoškolaca Zagrebačke županije dobit će besplatne udžbenike. Podižemo jedan pedagoški standard učenika, a isto tako jedan veliki poticaj i jedna velika, ja ću reći, financijsko olakšanje za roditelje. Posebno će pomoći roditeljima i djeci u manjim općinama. Imaju dosta troškova roditelja koji imaju više djece i uz nabavku udžbenika, ali posebno kasnije za putovanje u školu i svaki drugi, tako da ova mjera koja će pomoći za nabavku učenicima udžbenika za osnovnu školu je sigurno dobrodošla. Županija je za udžbenike osigurala 470 kuna po učeniku, što će školama uplatiti do 15. idućeg mjeseca. Novac će u slučaju potrebe dodati gradovi i općine koji će, ako žele, izdvojiti za školski pribor. Također će škole sa roditeljima, odnosno učenicima, potpisati jedan sporazum ili neki dogovor po kojem se ti kompleti posle vraćaju i svi oni koji bi namjerno uništili ili nešto učinili očito morat će onda financijski nadoknaditi tu štetu. Županija je za sufinanciranje osnovnog paketa osnovnoškolskih udžbenika u proračunu osigurala 12 milijuna kuna.